Ovo je Zadar Plus, Novog radija. Turistička zajednica općine Bibinje predstavila je danas mobilnu aplikaciju Visit Bibinje, turistički vodič Bibinja. Evo što o tome kaže direktor turističke zajednice Bibinje, Jure Fuzul. Željeli smo na neki način približiti gostu biti na dohvat ruke, te smo smatrali da kroz ovu mobilnu aplikaciju nam je to nekako najbolji i najefikasniji način što sama aplikacija sadržava. Znači imamo aktivnosti, atrakcije, događanja, gastronomija, nautički turizam, plaže sa lokacijama, imamo fotogaleriju, mapu mjesta, kontakte, društvene mreže. Znači htjeli smo prikazati jednu općenitu sliku, znači što to Bibinje danas nudi sa turističkog aspekta. U planu je na aplikaciju staviti popis svih smještajnih kapaciteta u općini kako bi se lakše plasirali na turističko tržište, dodaje Fuzul. Gost će tako moći vidjeti koji su apartmani slobodni, a koji nisu. Slušate Zadar Plus, Novog radija.